Danas je 31. decembar. Ovdje hoću da iznesem neku vrstu novogodišnje rezolucije. Hoću da govorim o tome kako se vjera i uvjerenja manifestuju i materializuju. Ne tako što u njih vjeruješ ili moliš, ne znam, državu ili Boga ili bilo koga, da neko za tebe nešto učini, već tako što sam počneš da činiš ono što je u skladu sa tvojom vjerom ili tvojim uvjerenjima. To jest da prestaneš da činiš ono što nije u skladu sa tvojom vjerom ili tvojim uvjerenjima. No to činjenje i nečinjenje, koje je često važnije od činjenja, ovisi od toga u šta ti vjeruješ. Znači, zavisi od tvog sistema vrijednosti, a naročito od onoga što stavljaš na njegov sami vrh. Znači, od onoga što smatraš vrhovnim. Šta je to vrhovna bit tog sistema vrijednosti? Evo, te vrhovne biti, kao vrhovne vrijednosti, proizilazi sva bit, znači sam smisao, svih zapovjedi koji ćeš se pridržavati. Duh tog zakona, svih ti pravila po kojima se ti ponašaš, po kojima djeluješ i živiš. E, taj sistem vrijednosti možeš da isfilozofiraš sam, da dođeš do nekog sopstvenog sistema vrijednosti, a možeš i da ga preuzmeš iz okoline, iz društva, ne mogu i da ti ga nametnu. E, taj sistem vrijednosti definiše sistem odnosa u cjelini društva. E sad vidi ovo. U predgrađanskom razdoblju, pogotovo u zapadnoevropskom ovom tipu feudalizma, je postojala društvena piramida na čijem se vrhu nalazio takozvani vrhovni vlasnik. Dominus directus. Znači, on je vlasnik cijele zemlje. Bilo je to i na istoku. Sultan je, čovječe, dodjeljivo i vlasništvo i titule. Ako si spahija, dobio si od sultana i titulu i spahiluk. Ali isto tako ti sultan to i oduzme. I nije bilo nasljedno. To su kod nas u Bosni izmislili da je nasljedno. Ti ako si beg, ti si beg. Nije ti dijete beg. Ali kod nas u Bosni, pored toga što smo blizu zapadne Europe, tu neđe na, ni tamo ni vamo, na međi, mi smo to interpretirali da je nasljedno. Pa čak kasnije i prezimena tako napravili. Prezimena familijarna po tome što je neko bio beg ili aga. To isto kao da bi danas imao prezime Doktorović. Ali toga što ti je dedo bio doktor. Pa ako je on doktor, nisi ti doktor, nisi ti doktorirao. Dakle, vrhovni vlasnik. Dominus directus. Vrhovni vlasnik sve zemlje. E sad vidi ovo. U građanskom društvu to nije tako. Imamo dvojac, imamo privatno vlasništvo i imamo državno. To je javno. Javna, državna imovina. E sad, u nacionalizmu i nacional komunizmu, narod, nacija, država je vrhovni vlasnik zemlje. Malte ne, vlast je vlasnik. Kogod je na vlasti, pa može da bude diktatura decenijama, uglavnom se teži tome, tom despotizmu, opet po starom kao vladar, da bude vlasnik, vrhovni vlasnik. Hoću da kažem, ako vjeruješ da priroda, ili ako hoćeš da to nazoveš kreacijom, ako vjeruješ da je Bog stvorio sve, ako vjeruješ da ta priroda ili kreacija ne pripada čovjeku, da priroda, te prirodne ljepote i bogatstva, ne pripadaju državama, nacijama, narodima, čak ni čovječanstvu današnjice. Da ljudi i narodi nisu ni privatni ni kolektivni vlasnici planete, pa da s njom mogu da rade što im je volja. Ako vjeruješ
da priroda i prirodne ljepote i bogatstva pripadaju i drugim živim bićima? Ili vjeruješ da pripadaju vrhovnom biću, velikom duhu, ko što su Indijanci vjerovali? Da ljudska i sva druga stvorenja skupa sa svim ovim što je stvoreno pripadaju nekom stvoritelju, da se radi o jednom univerzalnom zajedničkom dobru, commonsu, da ne smiju biti eksploatisana od strane pojedinih, ne znam, korporacija, država, naroda, da pripadaju i našim potomcima i budućim generacijama. Ako u to vjeruješ, onda ćeš tako i činiti i djelovati. Ako je to vrh, vrhovni vlasnik, onda ćeš se tako i ponašati. Onda ćeš čuvat, njegovat zemlju. Tretirati je kao svetu. I svijet čitav. Jer na ruskom se svijet kaže mir. Mir Božji. Svijet. Čuvat ćeš ga. Za vijeke vijekova. E onda, znači nisi potrošač svijeta. Nisi sljedbenik te religije, kulta, kulture, potrošnje. Već si čuvar stvorenja, svih stvorenja i štovatelj stvoritelja. E tu je, vidiš, jedna ljudska vjera, jedno ljudsko, a Boga mi i političko uvjerenje, koje je na vrh, za vrhovnog vlasnika, ne stavlja zemaljskog gospodara, lorda, despota, bega, vladara, čovjeka nekog koji je osvojio mačem, puškom i kaže to je moje. Ne stavljaš, dakle, zemaljskog kralja, cara, sultana, već na taj vrh, kao vlasnika, vrhovnog vlasnika zemlje, ne samo neba, nebeskog carstva, već i zemlje, kako na nebu, tako i na zemlji je on vlasnik, materijalnog, fizičkog svijeta. Stavljaš jednog drugog, duhovnog, vrhovnog vlasnika. To je ta novogodišnja rezolucija i revolucija, da izvinete ako smijem. Znači, iznad svega i ispod svega, kad zagrebeš, u pitanju je vlasništvo. I iluzija da čovjek može biti vlasnik ičega na zemlji. Osim onoga što je sam stvorio. A i to je teško. On može samo pretvoriti iz jednog u drugo. Ne može ništa stvoriti. Čak ni poezija, poezis, koji treba bude stvaranje. I to je upitno od toga što reflektiramo, imamo asocijacije, ne znamo mi ni odakle dolazi inspiracija i duh i nadahnuće.